Imamo... Predsjednicu! Zapravo mali ispravak. Imamo su... Predsjednicu! E, točno tako. Da, dobro ste čuli, bivša predsjednica Republike Hrvatske postala je su predsjednica panela naziva Global Preparedness Monitoring Board. Taj panel, ugrubo, zadužen je za pružanje sveobuhvatne procjene globalne spremnosti na hitne zdravstvene situacije. Nevjerojatno je koliko su talentirani svi ljudi iz Ministarstva vanjskih poslova, i Plenković očigledno, i Milanović, i Kolinda Grabar-Kitarović. Moramo pratiti ko se još nalazi u Ministarstvu vanjskih poslova kako bi mogli znati ko će biti odabrani od strane naroda, naravno, ljudi koji će vrlo vjerojatno voditi Hrvatsku i u budućnosti. Ali idemo se mi vratiti na našu slavljenicu. Čestitke, čestitke bivšoj predsjednici Republike Hrvatske, onih 8000 eura što je obećavala da je postala predsjednica, kako nije postala predsjednica. Ja vjerujem da je njena plaća negdje upravo oko 8000 eura, jer znate, neko mora raditi, neko mora zaraditi. Meni je drago što žena bez ikakvih kompetencija, makar ono kako, koliko ja znam o njoj po pitanju bilo kakve zdravstvene situacije, postaje supredsjednica panela koji se bavi upravo hitnošću i spremnošću kad dođe neka već odavno najavljivana zdravstvena situacija. Veselim se vidjet kako će reagirati kada dođe ta najavljena, koja je nevjerojatno koliko, u kolikoj mjeri najavljuju sljedeću. Isto kao što su sa osnivanjem tog panela 2018. ali 2019. kad se održao prvi panel, govorili su kako samo što nije došla pandemija i da nismo spremni, ne biste vjerovali, do kraja te godine, već negdje u 11. mjesecu 2019. se počelo pričati kako u Kini već lagano padaju ljudi zbog onog šišmiša iz tržnice iz juhe, odnosno tržnice iz juhe, kako god. Dakle, i taj panel, i Europska komisija koja je 2018. već najavila neke cijepne putovnice i vrlo vjerojatno cijepni status koji će ulaziti u neki identitet, odnosno neku e-osobnu i tako. Nevjerojatno su Nostradamus do Nostradamusa, i ovaj panel, i Europska komisija, i onaj event 201 prije koji je u biti nastao neposredno prije izbijanja pandemije, ili Fauci koji je rekao da će do kraja Trumpovog mandata sigurno doći pandemija. Dakle, možemo samo biti sretni što imamo takve stručnjake. Te stručnjake je trenutno obogatila i bivša predsjednica Republike Hrvatske, koja nije uspjela dobiti drugi termin, što inače najčešće bude easy, ono što se kaže, laka šetnja, easy walk, ali evo, očito su Hrvati rekli, toliko si tog napravila za Hrvatsku da želimo dati drugom nekom priliku, da ne napraviš previše, da Hrvati ne padnu u nesvijest od onog koliko si ti dobrog napravila za Hrvatsku. Ne mislim samo na navijanje sa Putinom u Rusiji, nego i puno nekih drugih stvari. Ali nećemo kvariti slavlje. Ono što je meni drago je da imamo našu ženu, koja je sad supredsjednica tog panela, koja po mom mišljenju, ponovit ću se, mislim da nema nikakve zapravo kvalifikacije žene ili čovjeka koji će se baviti nekim zdravstvenim situacijama, ali zbog toga što je bila u Ministarstvu vanjskih poslova, zbog toga što je Tedros čak nahvalio i generalno su ju nazvali globalnom veleposlanicom za ubadanje, siguran sam da su to dovoljni kriteriji, jer kako nećete imati dobar i zadovoljavajući kriterij ako vas pohvali čovjek na čelu Svjetske zdravstvene organizacije kojem kod kuće potencijalno visi optužnica za genocid nad svojim narodom, ne pričamo o koroni, to je vjerojatno neka nova koja će doći. Hvala što ste pratili ovu epizodu, a Kolindi sretno na novom poslu. Lijep vam pozdrav, ljudi.